NK Osijek je bio agresivan, hrabar i odlučan što ga nije krasilo u prošlom susretu, pa je na svom stadionu posve izdominirao protiv Gorice. Popratila je to i publika koja je čak došla u iznenađujuće velikom broju, bilo je više od 5600 gledatelja. Bijeloplavi su na kraju slavili sa 3-0 u utakmici gdje su mogli i uvjerljivije pobijediti Goricu. Čestitke Osijeku, ovako sam dojma da smo im dosta olakšali, pogotovo ulaskom u drugo poluvreme i reakcijama kod prvog gola specijalno. Nažalost, naš niz se nastavlja, produbljuje se ta kriza. Osijeku je ovo sigurno vjetar u leđa, da malo vrate se na kolosijek i u očekivanjima u odnosu na početak sezone da se stabiliziraju. Danas smo imali sve dijametralno suprotno od onog što smo igrali prije neki dan. I dobru energiju i na kraju kvalitetu i dobru trku i imali smo puno šansi i sve pod kontrolom. Dali smo Gorici tu jednu priliku pro poluvrijeme iz naše gluposti u zoni u kojoj se to ne smije raditi, ali dobro, te stvari moramo ispravljati. Tako da moram reći da sam uživao danas u igri svoje momčadi i šta reći drugo nego daj nam Bože što više ovakvih dana. I naravno da ovo ponavljam u kontinuitetu, jer to je jedini pravi put. Zekić je istaknuo kako je bio iskren i dobar razgovor s igračima nakon lošeg izdanja u Puli i kako je momčad na pravi način reagirala. Trener Osijeka dobio je i pitanje je li doista dobar psiholog, jer reakcija igrača je bila vrlo dobra. Kad ti ovak momčad igra, onda si jako pametan i sve što napraviš je dobro. Tako da zaista je sve u glavi. Ja ponavljam stalno da mi jako, jako dobro radimo, samo je znači stvar pristupa, hrabrosti i stvari razmišljanja o životu i o nogometu, tako da je onda imanje puno lakše. Šta god da napraviš, bude dobro. Posebno je i trener Osijeka pohvalio publiku i vjerne navijače kojih se okupilo dosta i bili su velika podrška igračima tijekom cijele utakmice. U takvoj atmosferi jednostavno ne možeš zakazati. Zaista sam onako oduševljen koliko ljudi danas došlo i na koji način su razbudili od prve minute. Jer nakon onoga što smo i prikazali u Puli, nadam se da se nikad više neće ponoviti. Ja sam stvarno očekivao da ćemo danas biti dočekani sa zvižucima i s negodovanjima, ali jednostavno i to je dalo vjeru mojim igračima kad su izašli van na teren na početak utakmice da su ipak ljudi uz nas i da vjeruju u nas. Tako da zahvaljujem na tome. Ja se nadam da ćemo ovakve igre ponavljati, imati što bolje rezultate, da ćemo imati još i više gledatelja. A prava je prigoda za pozitivan niz, jer za Osijek slijede teške i vrlo važne utakmice. Naime, već u petak gostuju u Zagrebu kod Lokomotive u sklopu 24. kola Supersport HNL-a, a onda za samo 3 dana u utorak igraju s istim protivnikom na istom terenu i susret četvrtfinala kupa, da bi na kraju u nedjelju 3. ožujka na Opus Arenu stigao zagrebački Dinamo.